toga, to je krenulo još zapravo pred nekih 20 godina. Profesor Igor Lešnik, danas dekan Muzičke akademije, pokrenuo taj udaljkaški ansambl. I ansambl je tokom godina nanizao stvarno razne uspjehe. Od eksperimentalnog glazbenog sastava studenata Muzičke akademije 99. ovaj projekt postao ozbiljna i kvalitetna glazbena priča. Udaraljkaški ansambl Bing Bang okuplja mlade i talentirane studente koji iz godine u godinu nižu glazbene uspjehe i turneje. Svirao je na skoro svim kontinentima svijeta, osvojio jednu veliku nagradu u Americi za najbolji studentski ansambl 2004. godine. Nakon toga su uslijedila brojna gostovanja po svijetu. Evo i sada zadnjih par godina smo opet nešto aktivniji. Ponovo se planiraju gostovanja. Evo sviramo malo i po Hrvatskoj. Inače redovito sviramo na udaljkaškom festivalu u Bjelovaru, na udaljkaškom festivalu u Samoboru, to su naši matični festivali, tako da evo svira se dosta, radi se, tako evo sad opet neko malo aktivnije razdoblje došlo ponovno. U sklopu ljetne turneje zasvirali su i u Slavonskom Brodu. Ovo je treća godina u ansamblu, pa evo ništa, mogu reći da mi sami gušt svirat, da smo gušno biti sa ovim ljudima, postali smo prava ekipa. Iz probe u probu to sve isto bolje izgleda, bolje se upoznajemo i stvarno mi pravi gušt svirat. Pa evo ovdje, što se tiče udaraljki, svakakve, ovisi do skladbi, mijenjamo se, neka su to kože, odnosno tomovi i bubnjevi, neka su klavijaturne, marimba, vibrafoni, ksilofoni. Tako da se izmjenjujemo svi ponešto ako probamo, svi se iskušamo u svemu. I večeras ću tu, će biti jako zanimljiv program. Današnji program je isključivo hrvatski. Svirat ćemo dijela Igora Lešnika i Ivana Josipa Skendera. Zapravo svirat ćemo jedan standardni program hrvatske udaljkaške literature koji je napisao isto profesor Lešnik. Taj isti program smo snimili na CD-u za jednu američku tvrtku. Tako da zapravo danas ćete čuti taj program sa dopunom jedne kompozicije Ivana Josipa Skendera koja je napisana za violinu i udaljkaški ansambl. A na violini im se u toj skladbi pridružila Eva Mah. Vrlo je zanimljivo, dinamično, nešto što rijetko imam prilike iskusiti i evo, ovo nam je čak u zadnjih mjesec dana četvrti nastup zajedno. Imali smo par gostovanja po Hrvatskoj i evo, jako nam je drago jer su stavom gostovanja omogućena zbog podrške Ministarstva kulture. Zanimljive glazbene kombinacije i zvukovi oduševili su i slavonsko-brodsku publiku koja je ovaj ansambl imala priliku čuti prvi puta. Brodsko glazbeno ljeto nastavlja se već u ponedjeljak u istočnoj kurtini Brodske tvrđave nastupom Zvijezdana Ružića.